Lokalno, Podravskog radija. Stožer civilne zaštite Koprivničko-križevačke županije obavještava javnost kako su nakon pristiglih nalaza na području županije potvrđena 42 nova slučaja bolesti COVID-19. Trenutno je aktivno 220 slučaja bolesti COVID-19. Ozdravilo je 35 osoba, na bolničkom se liječenju nalazi 19 osoba. Od početka pojave SARS-CoV-2 virusa na području županije, bolest COVID-19 je potvrđena kod 9238 osoba. Tijekom jučerašnjeg dana izuzeta su 174 uzorka PCR i brzim antigenskim testiranjem sa sumnjom na koronavirus. Svim pripadnicima policijskih snaga Republike Hrvatske i djelatnicima Ministarstva unutarnjih poslova Republike Hrvatske čestitamo Dan policije i blagdan Svetog Mihovila, nebeskog zaštitnika policajaca. Štititi ljudske živote i imovinu je opasan i odgovoran posao, stoga vam želimo puno uspjeha u obavljanju poslova kojima doprinosite sigurnosti svih građana Republike Hrvatske. U okviru projekta Razvoj kompetencija kroz učenje, temeljeno na radu, započela je provedba aktivnosti stručnih usavršavanja nastavnika kojom će nastavnici Obrtničke škole Koprivnica te projektnih partnera Strukovne škole Đurđevac i Srednje škole Krapina sudjelovati u edukacijama iz ukupno 36 stručnih područja u sektoru elektrotehnike i računalstva. Prva edukacija je s područja održavanja, popravaka i izmjena tiskanih ploča i elektroničkih sklopova održana je u Zagrebu u razdoblju od 13. do 17. rujna. Polaznici edukacije bili su nastavnici Branko Pleadini, Davor Čižmešinkin iz Strukovne škole Đurđevac, te Miroslav Potroško i Neven Komes iz Obrtničke škole Koprivnica, a koji su uspješnim završetkom edukacije stekli međunarodno važeće certifikate iz područja održavanja elektroničkih sklopova. Kroz uspostavu Centra kompetentnosti Koprivničko-križevačke županije u planu je nabava opreme za razvoj elektroničkih sklopova primjenom najmodernijih tehnologija izrade tiskanih ploča, te stručne edukacije učenika u redovnom srednjoškolskom obrazovanju i polaznika u programima obrazovanja odraslih, u čemu će stečene kompetencije nastavnika imati ključnu ulogu. U prostorijama Pore regionalne razvojne agencije službeno je predstavljen Europe Direct Center Koprivničko-križevačke županije, Ured za informiranje građana o aktivnostima Europske unije. Uvodne pozdravne riječi uputili su ravnateljica Melita Birčić, župan Darko Koren, saborski zastupnik i gradonačelnik grada Koprivnice Mišel Jakšić, te voditelj predstavništva Europske komisije u Hrvatskoj Ognjena Zlatev. Budući rad centra odnosit će se na intenzivno informiranje i uključivanje građana u sve ono što EU danas radi, posebno kroz lokalne medije, organizirat će se niz okruglih stolova i panela koji će se baviti temama od europskog i lokalnog značaja, a tema Europske unije približit će se i školama. Takva je inicijativa krenula već danas, a postavljanjem infopulta na Zrinskom trgu, a pozvani su bili učenici koprivničkih srednjih škola kako bi se informirali o postojanju centra. Župan Koren je istaknuo zadovoljstvo što je županijska ustanova Pora odabrana od strane Europske komisije kao partner koji će javnosti još više približiti europske politike i omogućiti koje stoje na raspolaganju građanima. Voditelj predstavništva Europske komisije u Hrvatskoj Ognjena Zlatev kazao je kako je novi centar jedan od 420 ovakvih centara koji rade na području EU, dok ih je na području Hrvatske 10, te čestitao Pori na odlično odrađenom poslu. U prostorijama županijske uprave održana je konstituirajuća sjednica Savjet za umirovljenike i osobe starije životne dobi Koprivničko-križevačke županije, na kojoj je za predsjednika jednoglasno izabran Željko Pintara, za njegovu zamjenicu Željka Koluder Vlahinja. Sjednici su prisustvovali župan Darko Koren te pročelnica Upravnog odbora za zdravstveno-socijalne djelatnosti Maja Blažek sa suradnicima. Župan je čestitao predsjedniku Pintaru na novom mandatu kao i ostalim članovima savjeta, zahvališi im na konstruktivnoj suradnji po pitanju podizanja kvalitete života starijih osoba te poželjevši mnogo uspjeha u budućem radu. Predsjednik Pintar županu je uzvratio zahvale na suradnji te izrazio zadovoljstvo što se mnogo radilo kako bi se poboljšao život umirovljenika i starijih osoba na području županije, dodavši kako je sufinanciranje smještaja programa pomoći u kući te specijalističko konzilijarne zdravstvene zaštite pokazatelj kako županija i savjet provode kvalitetnu socijalnu politiku na dobrobit svih stanovnika koji spadaju u zlatnu generaciju. Ujedno je članovima zahvalio na povjerenju za vođenje ovog tijela u novom mandatu. U nastavku sjednice jednoglasno je usvojen i prijedlog programa rada savjeta za razdoblje 2021-2025. godina. Obzirom na epidemiološku situaciju, članovi su se usuglasili da će se Međunarodni dan starijih osoba obilježiti prigodnom čestitkom. Ostali članovi savjeta su Božidar Štubelj, Tomo Jozek, Željko Šemper, Daniel Rušak i Draženka Vadla.
Gostovati jedne emisije susjedne općine u programu Podravskog radija bio je načelnik općine Kloštar Podravski Siniša Pavlović, koji se u početku osvrnuo na najvažnije projekte koji se trenutno provode na području općine, istaknuvši projekt aglomeracije kao financijski najveći projekt koji se provodi, te istaknuo važnost istog. Financijski najveći jer je vrijednost preko 120 milijuna kuna, znači gdje obuhvaća sva četiri naselja, kanalizacija i vodoopskrba, tam gdje je nema, 31,7 km imamo kanalizacije sve ukupno u sva četiri naselja i 23,6 km vodoopskrbe. Smatram da je to jako dobro jer svi danas mještani imaju problema sa fekalijama, svi se borimo jednostavno s tim i u ovo novije doba smatram da to svaka kuća zaslužuje. Ja vjerujem da će življenje u općini Kloštar biti puno bolje. Znači radovi bi trebali krenuti kroz par dana, trebali bi završiti do kraja 2023. godine, tako da evo ga, jedan vrlo vrijedan projekat. Ovim putem se zahvaljujem komunalijama Đurđevac koji su vrijedno odradili na tom projektu, ne samo za općinu Kloštar, već za grad Đurđevac i sve ostalo, i njihov profesionalizam i kvaliteta nikad nije bila upitna, tako da evo, još jednom hvala u ime svih mještana općine Kloštar Podravski, gospodinu Kolariću i svim koji su u njegovom timu. Rekao je načelnik Pavlović, te najavio brojne projekte na području općine što se tiču povećanja sigurnosti prometa u naseljima općine, te ulaganje u sportsku infrastrukturu i obrazovanje, dok je kao vrijedan projekt koji će povezati gospodarstvo i turizam istaknuo je projekt tržnice u centru Kloštra Podravskog vrijedan 8 milijuna kuna. Dodajmo i kako su ranije ovog tjedna u Koprivnici u prostorijama Pore regionalne razvojne agencije predstavljeni i projekti u sklopu razvojnog sporazuma sjevernih županija, među kojima i ona izgradnje termalnih toplica u općini Kloštar Podravski, koji je u primarnoj fazi, a o kojem je u emisiji više rekao načelnik Pavlović. Još prije nekih 7 godina to je bila ideja općine Kloštar Podravski i naše voditeljice onda na projektima Marte Šandrovčan da stavimo u strategiju toplice. No međutim, kroz neka ispitivanja ovih godina saznali smo da imamo toplu vodu, da ležimo na toploj vodi i prionili smo jednoj studiji koja je pokazala da zaista takove toplice mogu i biti na prostoru naše općine. Nakon toga u strategiju županije poslali smo da se te toplice stave i evo, ja se ovim putem zahvaljujem županiji, Pori i Vladi Republike Hrvatske, jer taj projekat je ušao u razvojni plan regije Sjever, znači 5 županija: Krapinsko-zagorske, Varaždinske, Međimurske, Bjelovarsko-bilogorske i Koprivničko-križevačke. Od tih glavnih, kako ja znam reći, mega projekata u Koprivničko-križevačkoj, mene veseli da je ovo na prostoru općine Kloštar Podravski. To je projekat vrijedan za sada 110 milijuna kuna, s tim da će nam sada zadnja studija pokazati ako će tu biti možda i neka bolnica, neko lječilište, to ja ne znam. Variabilni dio do 150 milijuna kuna, i to nije projekat samo od općine Kloštar Podravski, to je šireg aspekta. Ja vjerujem da će i naše susjedne općine, grad Đurđevac, svi imati koristi, jer taj projekat nije samo da će dići gospodarstvo na općini Kloštar Podravski, već i turizam cjeloviti u Podravini. U tijeku su radovi na izgradnji pastoralnog centra Oaza Bezgrešne u Molvama. Gradilište su posjetili općinski načelnik Zdravko Ivančan, vijećnik Siniša Frančić, župnik fra Zdravko Tuba, te direktor tvrtke Bistra koja izvodi radove na izgradnji Krešimir Habijanec. Unatoč koronavirus pandemiji, zbog koje je došlo do nestašice i drastičnog povećanja cijena materijala na tržištu, izgradnja objekta ide prema planiranoj dinamici. Nositelj ovog velikog projekta za općinu Molve, ali i njezino šire područje, je samostan uznesenja Blažene Djevice Marije Franjevaca konventualaca Molve, koji uz podršku i financijsku potporu općine Molve nastoje osigurati kvalitetan razvoj vjerskog i seoskog turizma. Vrijednost projekta je 9 milijuna kuna, a njime će se osigurati i ostvariti prepoznatljivi turistički identitet općine Molve.
U općini Novigrad Podravski 28. rujna održano je potpisivanje ugovora o radu na određeno vrijeme za 3 pripadnice ciljane skupine koja će se brinuti od 18 krajnjih korisnika s područja općine Novigrad Podravski u sklopu projekta Zaželi, zaposli pa pomozi 2. Projekt se financira iz bespovratnih sredstava Europskog socijalnog fonda u sklopu poziva na dostavu projektnih prijedloga Zaželi, program zapošljavanja žena u okviru operativnog programa Učinkoviti ljudski potencijali 2014-2020, u kojem sudjeluje ukupno 9 općina s područja Koprivničko-križevačke županije. Korisnik bespovratnih sredstava je općina Novigrad Podravski, dok su projektni partneri općina Peteranec, općina Koprivnički Ivanec, općina Želekovec, općina Drnje, općina Legrad, općina Hlebine, općina Gola i općina Rasinja. Projektom Zaposli pa pomozi 2 zaposlit će se ukupno 37 žena pripadnica ciljane skupine na razdoblje 12 mjeseci s početkom od 1. listopada 2021. godine. Pripadnice ciljane skupine su teško zapošljive žene s najviše završenim srednjoškolskim obrazovanjem, žene s invaliditetom, žene žrtve trgovanjem ljudi, žene žrtve obiteljskog nasilja, beskućnice te dugotrajno nezaposlene žene u službenoj evidenciji Hrvatskog zavoda za zapošljavanje. Partneri na projektu su Hrvatski zavod za zapošljavanje, područni ured Križevci i Centar za socijalnu skrb Koprivnica, dok je ukupna vrijednost projekta 3.371.410 kuna. Jučer u poduzetničkom inkubatoru u Kladarama održana je početna konferencija projekta PSS Pomoć za sretniju starost. Projekt sufinancira Europska unija iz Europskog socijalnog fonda u iznosu od 85%, a ostatak sredstava u iznosu od 15% osiguran je iz državnog proračuna Republike Hrvatske. Ukupna vrijednost projekta iznosi 2 milijuna i 315 tisuća kuna. Nositelj projekta je Udruga umirovljenika Hrvatske općine Pitomača, koja je s partnerima Hrvatskim zavodom za zapošljavanje, područnim uredom Virovitica, Centrom za socijalnu skrb Virovitica i općinom Pitomača pripremila i osigurala potrebne kapacitete za uspješnu i kvalitetnu provedbu projektnih aktivnosti. Projektnim aktivnostima ciljna skupina žena proći će kroz program osposobljavanja te zaposlenjem kao gerontodomaćice pružati potporu i podršku krajnjim korisnicima, odnosno osobama u nepovoljnom položaju na području općine Pitomača. Provedba projekta planirana je u trajanju od 16 mjeseci, a namijenjena je zapošljavanju žena u nepovoljnom položaju na tržištu rada. Zaposleno je 25 žena koje će skrbiti o minimalno 150 korisnika, odnosno starijih osoba i osoba u nepovoljnom položaju, te jedan asistent projektnih aktivnosti. Osim gerontodomaćica, zaposlena su i 2 terenska koordinatora te jedan projektni asistent, odnosno administrator. Zapošljavanjem u lokalnoj zajednici utjecat će se na smanjenje nezaposlenosti i siromaštva, te potaknuti socijalnu uključenost i poboljšanje života krajnjih korisnika. Uspješno odobreni projektni prijedlog pripremila je tvrtka Draft. Kultura. Tradicionalno po 9. put i ove godine održat će se likovna radionica Peski Art Đurđevac. Ovom kulturnom manifestacijom obilježavaju se značajni datumi novije hrvatske povijesti, a održava se u čast heroja Domovinskog rata i rođenog Đurđevčana generala Mladena Markača i oslobađajuće presude hrvatskim generalima u Hagu. Kako bi se širila spoznaja o važnosti tog datuma, likovni radovi s ove manifestacije svake godine daruju se u gradove i ustanove koji su u svojim doprinosom dali najveći obol obrani suvereniteta Republike Hrvatske. Nakon niza gradova poput Vukovara, Knina, Gospića, Lipika, Pakraca, ove godine likovni radovi namijenjeni su gradu Glini, kao jednom od najznačajnijih točki obrane i stradanja u Domovinskom ratu, ali i u nedavnom potresu na Banovini. Likovna radionica održati će se uz poštivanje važećih epidemioloških mjera 9. listopada u domu Mladen Markač na Peskima, a održava se i ove godine pod pokroviteljstvom Ministarstva hrvatskih branitelja Republike Hrvatske, Koprivničko-križevačke županije i grada Đurđevca, a na njoj se očekuje 50 likovnih stvaratelja iz čak 10 hrvatskih županija. Organizator likovne radionice je udruga Peski Art Đurđevac, a suorganizatori turistička zajednica grada Đurđevca, mjesni odbor Peski Đurđevac, Udruga Matice umirovljenika grada Đurđevca, Udruga udomitelja za djecu Osmijeh, Udruga žena Peski, Etno kuće obitelji Karlovčan i mnogi pojedinci. A muzej grada Đurđevca bilježi sve veću posjećenost u mjesecu rujnu. Dobre meteorološke prilike, zanimljivi sadržaj u muzeju i gradu, razlog su dolaska sve većeg broja organiziranih skupnih posjeta svih dobnih skupina iz raznih krajeva Hrvatske. Tako je nedavno došla i grupa motociklista iz istarskog Novigrada Pirates.
Najveći broj pojedinačnih posjetitelja i obiteljskih zabilježen je vikendom, jer je upravo tad uz brojne posjete muzejsko osoblje usmjereno upravo na posjetitelje uz upućivanje u sadržaje, korištenje tableta s naglaskom na virtualnu stvarnost te prodaje suvenira i sadržajne suvenirnice. Stalne aktivnosti muzeja bile su interesom medija uz gostovanja muzealaca u radio i TV prilozima u sklopu regionalnog dnevnika ili pak priloga u Dobro jutro Hrvatska. Muzeje, što se pokazalo, postao prepoznatljivom i poželjnom destinacijom ciljanog dolazaka mnogih turista i ostalih posjetitelja. U rujnu 2021. godine Družba Braća Hrvatskog Zmaja izgradila je raspelo u vinogradskom predjelu Stara Gora između Virja i Šemovaca. Posveta tog novog raspela bila je u ponedjeljak 27. rujna, a posvetu su obavili gvardijan samostana Svetog Duha Franjevaca, konventualaca u Zagrebu fra Tomislav Glavnik i virovski župnik i veličasni Marijan Kovačić. Prigodne govore na posveti raspela održali su načelnik općine Virje Mirko Perok, novo izabrani pročelnik Zmajskog stola u Križevcima Zvonimir Ištvan i meštar Zmajskih stolova dr. Petar Feletar. Oni su napomenuli kako je ovim projektom ostvaren jedan od glavnih ciljeva Družbe Braća Hrvatskog Zmaja, a to je čuvanje i promicanje hrvatske kulturne i prirodne baštine. Prigodni govor održao je umirovljeni učitelj i ravnatelj Virovske osnovne škole magistar Dražen Podravec, koji je bio inicijator i najzaslužniji član Družbe Braća Hrvatskog Zmaja za izgradnju ovog raspela. Podravec je izrazio zadovoljstvo i ponos što je raspelo podignuto i uređeno u samo nekoliko tjedana, te zahvalio svim donatorima, majstorima i vinogradarima koji su sudjelovali u izgradnji raspela. Teren za gradnju i betonsko postolje obloženo mramorom izgradili su vinogradari i poduzetnici iz Virja i Šemovaca. Drveni križ s krovištem također je dijelo domaćih majstora, a Kristov korpus nabavio je fra Tomislav Glavnik. Na posjeti raspela okupili su se mnogi vinogradari iz Stare Gore i članovi Družbe Braća Hrvatskog Zmaja, koji su doputovali iz različitih dijelova Hrvatske. Poslije obreda posvete nastavili su se družiti u obližnjem vinogradu Dražena Podravca. Zabavno glazbenu predstavu Od unuka do djeda, obiteljska abeceda putujuće kazališta Šareni svijet pogledali su polaznici dječjeg vrtića Dabrić iz općina Legrad. Veseli Pjetao, Praščić i Krava pričali su priču o svome obiteljskom stablu i najdražim članovima obitelji. Od najstarijeg polaznika vrtića do najmlađeg polaznika jaslica svi su plesali, a neki su sudjelovali i u samoj predstavi. Sport. Od 24.9. do 3.10. u Malom Lošinju održava se 29. ekipno državno prvenstvo prve A i prve B Hrvatske šahovske lige u organizaciji Hrvatskog šahovskog saveza, na kojem sudjeluju i šahisti i šahistice šahovskog kluba Konak i Novovirje i šahovskog kluba Picok Đurđevac. O rezultatima nastavka odigravanja šahovskih liga naših klubova za Podravski radio više rekao predsjednik šahovskog kluba Konak i Novovirje Ivan Baruškin. Odigrane su mečevi trećeg i četvrtog kola kod žena, te četvrtog i petog kola kod seniora u prvoj B ligi. U trećem kolu šahistkinje Konaka iz Novog Virja napravile su senzaciju pobjedivši ekipu Draga Rijeka, prošlogodišnje prvakinje sa 3-1. Ekipa Picoka Đurđevac poražena je uvjerljivo 4-0 od Riječke Liburnije, koja je najveći favorit ovogodišnjeg natjecanja za osvajanje naslova prvaka. U četvrtom kolu šahistice Konaka sladale su ekipu Zagrebačke mladosti 3-1, dok su šahistice Picoka postigle vrlo bitnu pobjedu u borbi za opstanak protiv ekipe Dama Đakovo 2,5-1,5. Nakon 4 odigrana kola, Konaki drže drugo mjesto sa 8 bodova, dok su Picoki sedmi sa 3 boda. U prvoj B ligi šahisti Konaka Novo Virje prvo su u četvrtom kolu pobjedili vrlo jaku ekipu Požege 4-2, dok su u petom kolu sa ekipom juniora Rijeke igrali 3-3. Nakon 5 kola nalaze se na diobi trećeg mjesta sa 8 bodova. Rekao Baruškin te dodao kako i danas očekuje dupli program. Znači, u današnjem programu šahisti Konaka iz Novog Virja imaju dupli program. Posle podne imamo derbi sa ekipom Bjelovara, dok žene igraju meč protiv Poleta Buševac. To je u biti meč koji će direktno odlučiti o tome ko će biti drugi, a ko treći na ovogodišnjim ligama. Šahistice Picoka imaju isto važan meč protiv Đakovo Limont i ako taj meč dobije, osigurale su opstanak u ovoj prvoj ligi za žene.
Sada već tradicionalno šaransko natjecanje Zlatni bat održano ovog vikenda na jezero Šloderica. Radi se o ekipnom natjecanju u šaranskom ribolovu na postavu koje traje cijeli vikend. Natjecanje je organizirano radi promocije ribolova na Šloderici, a posebnost je u tome što je organizirano u naseljenom dijelu Šloderice, predjelu zvanom Lazine, pa je tako ovo natjecanje dobilo pečat urbanog ribolova. Kako se većina ovakvih natjecanja u posljednje vrijeme odvija na vodama u lovi pusti, ovo natjecanje održano je na slobodnoj vodi i to na našem najvećem i najpoznatijem jezeru koje je s vremenom izgubilo primat u sportskom aspektu ribolova. Ukupno je ulovljeno 11 komada riba teških 70,65 kg, a natjecalo se 15 ekipa. Najveća riba je Amur težak 13,15 kg kojeg su ulovili pobjednici dečki iz Mrtvice. Vrijeme. Do kraja dana i dalje djelomice sunčano uz promjenjivu na oblaku. Temperatura zraka u Đurđevcu nam je 22 trenutno. Sutra u većem dijelu unutrašnjosti pretežno oblačno, mjestimice s kišom. Zatim popodne prestanak kiše i smanjenje na oblake. Puhaće umjeren sjeveroistočni i sjeverni vjetar. Jutarnja temperatura u Podravini od 8 do 13, a najviša dnevna od 15 do 20. Lokalno Podravskog radija sufinancirano je sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija. Lokalno Podravskog radija.